Sve ne znam, kad bude jedino, ja ću sad snima tako da... Ali ćemo mi svi skupa. Ma najbolje, jer tebi treba snima ne. Da smo iskreno pozitivno iznenađeni i drago mi je, eto, drago mi je i ono što sam ga ja uspio vidjeti, Zdenka je to malo više sa njima komunicirala, ali što sam ga uspio vidjeti je čisto super i pozitivan i vidi se jedna karizma, karizma vođe, karizma što ja znam, gdje je moralo to iskristalizirati se, eto, i baš sam zadovoljan. A činjenica je da ih ima u Čileu puno, puno više familija nego što je ovdje na Ugljanu. Što se potekli iz ovog malog mjesta? Pa, borci. Boru se. Znači, ne, dogodi se da kleknu, dogodi se da padnu, ali se i dižu. Znači, treba ići dalje, naprijed. Čile je neka neobična, to je daleka zemlja, puno ljudi otišlo, ali 15 milijuna ljudi ima pravo tamo glasa, puno je, velika je to se. Pa nije to baš ni mala stvar da je postao najpoznatiji Hrvato Čileanac, pa, Čileanac za dosta njih i svi su školovani inženjeri, doktori, imate ako ukucate na Google ili bilo gdje, imate tih prezimena Borić, masu njihovih, ima familija puno, tako da je, a on je, on se izdvojio iz svih tih. Kažem, konkurencija mi je velika zapravo. Pa je, to se slažem, da. Da Brižić, načelnik općine Preko. Kako je danas biti načelnik općine Preko? Ovo izgleda kao da ste vi postali predsjednik Čilea. U najmanju ruku. Evo, nama je izuzetno drago da je gospodin Gabriel Borić, čovjek naših korijena, postao predsjednik jedne tako velike države. Duše je dosta daleko od nas, ali je nama to, evo, posebno drago. To jest, ja bih rekao da je to još jedna potvrda da otok Ugljana, ali otočani općenito, imaju najkvalitetnije političari. Tako, davno otišli iz Ugljana, to jest naši Ugljanci su, ajmo reći, u nekoj najvećoj mjeri odlazili u Južnu Ameriku, Argentina, Čile. Tako su i oni, naravno, zbog, sigurno ne zbog imaštine, nego ne imaštine, su napustili otok Ugljan i ovo je sad već, mislim da je Gabriel četvrta generacija tih Borića. Borića je, nažalost, više u Argentini nego u Čileu i Argentini nego ovdje na Ugljanu, ovdje je tu njihova rodna kuća. Evo, u ovakvom stanju kako jeste, naravno kad su oni otišli bila nešto drugačije, ali evo kako vrijeme prolazi, kuća ostaje, ostalo je to sve, on je ovdje bio, vidio, upoznao se gdje mu je taj pradjed rođen i evo, nadam se da će opet posjetiti svoje rodine. Kada je bio? Nismo više predsjednička supruga nego predsjednička rodica. Kako su zapravo? Prva rodica, da. Pa meni je jako drago da je on pobjedio, tako da, što reći, ne događa se svakome to, jel tako, nije to. Sad, hoće li se on sjetiti, hoće li on neki put doći službeno ili neslužbeno u posjetu nazad u Hrvatsku, to ćemo još vidjeti, to ostaje za vidjeti. Bio je već ovdje, kakav je vaš odnos s njim, kakav je on? Pa bio je sa svoja dva brata ovdje nekih 5 dana na proputovanju između dvije evropske destinacije. Dečki su se odmorili, najeli smo ih, napili, oprali im robu i poslali nazad na put. Tako da, meni se okej činio tada i ozbiljan. Radi se o jednom vrlo ozbiljnom dečku već tada. Ozbiljan, eto, zato je došlo do toga da sam mu ja rekla jednog dana kad postaneš predsjednik ćeš poslati avion po mene, pa je to zezancija nekakva ispala koja evo sad poslije 10 godina se praktički ostvarila skoro, ali ozbiljan, eto. Njegovih, to bi bilo od dida brat, jel tako? Vladimiro je bio prvi hrvatski nadbiskup Punta Arenasa. Dvije sestre su časne bile, ovdje je samo jedna, tako da vrlo pobožna obitelj općenito. Ovo su slike, prije sam gledala više njegovih strica šta mi je slao i njegove obitelji. Ovo je recimo Luis Javier je tata od Gabriela i njegova braća su tu i sestre, tako da neko obiteljsko okupljanje 2008. očito što je bilo. Kombura, Domagoj. Dobro, Kombura. Noćas Google Translate, zašto na španjolski radija? Da mogu znati što se događa tamo.
to sam gledao na izbore. Kako bilo to napeto do kraja? A oni govore, ja ne razumijem ništa, eto kako je bilo. Ali dobro, na kraju... samo kad izađu neki brojevi sam skuži čemu se događa. Što se dogodilo noćas? A dogodilo se da ovaj ima 56, ovaj 44 ili 45 i to je to. Ko je to ovaj? I da je Gabriel postao predsjednik Čilea i to je to. A ko je taj Gabriel? Naš rođo, moj rođo treći. Jel ga znate, jeste ga upoznali? Jesam upoznat. 2010. bi tu sa braćom je bi tu. Kakav je dojam? Normalan čovjek. Sve se s njim može normalno pričati. Mlad čovjek,